upravo smo završili utakmicu sa ekipom iz Moldavije, dobili smo 5-0. Ono što smo zacrtali smo ostvarili, već ovu utakmicu moramo što prije zaboraviti i osvrnuti se na utakmicu koja nas sve čeka u ponedjeljak protiv Estonije, koja će odlučiti za prolaz dalje. Također bi iskoristila ovu priliku da kažem da ovu pobjedu i moj postignut te golove posvećujem svojoj majici koja je u Podgorici, koja nažalost nije mogla da bude sama ovdje da me podrži na tribinama.